da hoće otac vidjeti. Otac, oče, oče dođi pogledaj, vidi i gledaj i tako da je očevid. To je kao bukvalni prevod, ono, uprošćeni narodski jezik. To je temeljita pretraga pluća. Vidite kao od oca, oče, da se vidi, oče, vidite i tako nešto slično. Primjer. A sve što se mora vidjeti, no možete nešto reći o tim riječi, jednom riječi. Kako to mislite, otac? Ha, otac, jel može biti ili kao otac ili kao svećenik ili nešto drugo, pa možete na ti način, može biti više načina, to znači.